Imamo još jedno pitanje mimo ove teme. Vama kao najbogatijem ministru, znači li šta ova povišica? Pa vi idete s time već, uključujete znači odmah činjenicu najbogatiji, to je, što znači bogatiji, to je toliko relativan pojam. Ali, naravno, svi smo mi zapravo u politiku došli zbog časti i zbog osjećaja lojalnosti prema državi. Moj osnovni motiv je doista ljubav prema Hrvatskoj, prema službi vanjskih poslova i meni je velika čast biti u vladi najuspješnijeg premijera do sada Andreja Plenkovića i služiti u interesu Hrvatske, u interesu hrvatskog naroda, hrvatskih građana. Ali kad pogledate tu listu, dakle, listu kako je tko od ministara, na kojem je mjestu, ono što je važno, zapravo tu treba uskladiti. To svakako treba uskladiti. Mi možemo imati neke komparativne uzore, kao što su neke zemlje koje su slične nama po veličini u broju stanovnika, pa vidjeti recimo i kako su njihovi dužnosnici. Ovdje naši dužnosnici imaju doista vrlo niske plaće i pitanje onda motiva i drugih političara, hoće li se oni baviti onda politikom, a odgovornost je velika. Ja sam, čini mi se, na 53. mjestu u Ministarstvu vanjskih, ali odgovornost je na meni puno veća. Jeste li izračunali koliko će iznositi vaše plaće sa ovom povišicom? Pa nisam se bavio time, to mi nije bilo u fokusu. Kažete da uspoređujete plaće drugih u Europi sa vašim plaćama. Kakvi smo tu kada je usporedbi medijalna ili minimalna plaća u Hrvatskoj sa ostalim državama Europske unije, gdje ti vaši kolege imaju veće primanje? Pa mislim da mi, sukladno standardu, gospodarskom rastu, socijalno koherentnosti, stabilnosti i snaženju zapravo države zapravo u svim segmentima, da ćemo uskoro i biti naravno uz bok i onih država koje smo smatrali kao starim zapadnim zemljama zapadne demokracije. Po vašim primanjima ili po minimalnoj plaći? Pa to vjerujte mi, pazite, svi ministri vanjskih poslova u zapadnim zemljama imaju sigurno veću plaću nego ja. To znamo, jer to su nam bili neki način i pokazatelji, odnosno htjeli smo naravno vidjeti i dobili smo uvid u njihove plaće, tako da svi oni imaju puno veće plaće nego što ima, na primjer, jedan hrvatski ministar vanjskih poslova. Sa tako velikim plaćama bi trebale doći nekakve odgovornosti. Treba li se i to promijeniti? Na primjer, da evo, konkretno sjednica vlade bar jednom počne na vrijeme. Pa sjednica vlade počinje uvijek na vrijeme. Dolaskom predsjednika vlade počinje sjednica vlade. Ali nekad je najavljena. A da, pa ona ima svoju, dakle, predsjednik vlade, dakle, kad dođe, onda počinje sjednica vlade. A naravno, vi dođete ovdje kao novinari.